Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Halil Ibrahim Džejhan se osvrnuo na silu na društvenim mrežama, novi razvoj u svijetu. Časopisa došao je do izražaja sa iznenađujućom objavom Halila Ibrahima o njegovoj bivšoj partnerici na njegovim profilima na društvenim mrežama. Ova referenca, koja je iznenadila njegove fanove i pratioci, imala je veliki utjecaj na društvenim mrežama i u tabloidnoj štampi. Fotografija i poruka koju je glumac podijelio na svom Instagram profilu pune su značajnih detalja. Objava je uključivala romantičan snimak koji je glumca podsjetio na prošlo sjećanje sa njegovom bivšom partnericom. Međutim, dolje je napisana poruka. Prevazišla je iskreno izražavanje i postala je referenca. U poruci su misteriozni izrazi poput samo su se godišnja doba promijenila. Izazvali su veliku znatiželju među njegovim sljedbenicima. Osjećaj koji glumac osjeća prema bivšoj partnerki i promjena u njihovom odnosu jasnije se osjećaju ovom objavom. Mnogo se spekuliše na društvenim mrežama i u tabloidnoj štampi o razlozima ovog poziva i reakcije bivšeg para. Obožavatelji radoznalo raspravljaju o tome da li ova glumčeva objava predstavlja prekretnicu u njihovoj vezi ili je samo nostalgično sjećanje. Mislim da pokušava da objasni da njegov odnos sa silom ostaje isti, da je vrijeme tek prošlo. Mislim da se Sila i Halil i dalje jako voli, iako ova nagađajuća referenca tjera i ova iznenađujuća referenca tjera Halila Ibrahima Džejhana da otvori novu stranicu u svom privatnom životu. Svijet časopisa i njegovi obožavatelji čekaju sa velikim uzbuđenjem da prate njegove buduće korake i evoluciju njihove veze. Sila i dalje radije šuti na ovu temu i ne dijeli ništa na društvenim mrežama. Šta mislite, zašto se Sila ponaša ovako? Svoje mišljenje pišite mi u komentare. Veliki pozdrav!